Dobar dan, poštovanje svima iz studija Večernjeg lista u političkom intervju tjedna. Sa mnom danas Marija Selak Raspudić. Marija, dobar dan. Evo, nakon ovih uvodnih ženskih 20 minuta kašnjenja, mislim da je prihvatljivo. To nije bilo do mene, nego je bio problem s taksijem. Tako da ne bi ispalo da ponavljam stereotipe. Gdje bi bio problem u nama? No dobro, ima ovaj, puno tema pa ćemo krenuti u glavu. Danas je u Saboru rasprava unutarnjeg odbora za sigurnost vezano za situaciju koju je premijer Plenković potaknuo, zapravo prozvavši tri vrlo važne institucije državne, da nisu dovoljno učinile u povodu napada bezuka na vladu. Kako gledate na to i kako doživljavaš tu situaciju? Treba izrazito paziti kada se radi o pitanjima sigurnosti da te institucije mogu raditi neovisno. U tom smislu nikakav oblik političkog pritiska nije dobro došao. I mora se priznati da bez obzira na ozbiljnost situacije, a situacija je uvijek ozbiljna kada se radi o napadu na vladu i ne treba je banalizirati, ipak ako je epilog bio da nema nekakvog organiziranog terorističkog čina u pozadini, onda to treba prihvatiti. Jer meni se čini da se ovdje više radi o premijerovom egu koji je povrijeđen činjenicom da možda institucije nisu dovoljno ozbiljno procesuirale taj napad samo iz njegove perspektive, jer je on unaprijed, uzevši u ruke posao institucija, presudio da je to teroristički čin. Dakle, on se tu istrčao, a sad se osjeća povrijeđenim jer njegova dijagnoza, a on nije tu da je daje, nije potvrđena. I time se dovodi u pitanje ono što doista opterećuje sve građane koji žive na Gornjem gradu, na saborske zastupnike i bilo koga ko želi obići naš grad, činjenicu da je Markov trg i dalje ograđen. Da, rekli ste i sami, treba biti jako oprezan kad se o tome priča, ali ste isto tako spomenuli, to je pritisak na institucije. Da, ne možemo se razbacivati. To je također vrlo ozbiljna stvar, to sam htjela reći. On je pogrešno krenuo sa razbacivanjem teškim terminima poput terorizma i uopće pokušajem ocjenjivanja te situacije prije nego što je istraga završena i sada nije zadovoljan njezinim rezultatima jer nisu potvrdile njegovu zabrinutost. Vjerojatno je trebalo ispasti da je ugroženi nego što jest. Da, zakon za zaštitu Josipa Broza Tita, tako ste prokomentirali. njegovu Plenkovićevu, odnosno vladinu, odnosno državnu reakciju. To očekujemo u idućem slijedu događaja da konačno i taj zakon pokušaju staviti u proceduru, jer bi onda našim građanima bilo mnogo lakše, ne bi se istrčavali ni s pokvarenim, ni sa zdravim jajima, niti na papiru kada je premijer u blizini. Smatrate znači da u nekakvom metaforičkom smislu da se izrazimo da nije ovo dobro što se dogodilo na Maslenici, odnosno reakcija na sam nekakvu slobodu govora od strane građana. Nije to nimalo bezazleno, jer bez obzira što se nama čini da je to možda loše i završilo po premijera jer je počeo neki proces šala na taj račun, dugoročno građani su primili jednu poruku da mogu završiti na ispitivanju ako se uopće šale s premijerom, tako da će vjerojatno doći do razvijanja autocenzure, pa se neće usuditi. Znači, to je ona poruka koja je zapravo poslana, to je prvo. A drugo što me brine je da ukoliko nije bilo direktne intervencije od vladajuće politike prema policije, da je ta autocenzura već prisutna u represivnom aparatu. Znači da oni već, poznavajući rad našeg premijera, anticipiraju njegovu reakciju i rade sve što ne bi i možda trebali, idu previše oprezno da se ne bi on našao ugrožen ili uvrijeđen. Mislim da se toliko veliki boje ljudi premijera našeg, da takvu reakciju. Da. Pa ako vidimo ovo što se događa, da doista, mislim, ta objava o jajima, svima je jasno da je van svake pameti nekoga ispitivati zbog toga, onda se čini da je moguće da je to tako, da. Da, vi kao neko koje se bavio i završio filozofiju, filozofiju ste završili. Kako gledate općenito na taj rejting Plenkovića koji i HDZ-a, koji bez obzira na sve to što navodimo i afere, on ne pada. Kako gledate na njegov habitus, na taj lik općenito u hrvatskoj politici trenutno? Ovo što se događa sa ovakvim oblikom pritiska na represivni aparat, koji ne mora biti direktan, može biti indirektni pritisak. Dakle, to su poruke koje se šalju od njega ili njegove poslušničke okoline o tome što je prihvatljivo ili nije prihvatljivo kada premijer dolazi. Treba imati i u vidu da je ranije bio gađan grudom, što mu se sigurno nije svidjelo, pa su očekivali da se narod možda i ohrabrio da bi moguće bilo da neko istrči sa jajem. Što se tiče toga kako gledam na njegov rejting, pa nije pitanje zašto je njegov rejting toliko dobar, nego zašto nije bolji. S obzirom da su sve poluge moći u njegovim rukama.
on je jedan tip stereotipno karijernog političara i on možda ispunjava najbolje ulogu političara, čak i vizualno, kako mi njih zamišljamo, s tim otkopčanim i zakopčanim sakom, s primjerenom frizurom, stilskim izričajem i svim ostalim. Da. Izgleda baš kao karijerni političar, to i jest. Cijeli njegov život je išao upravo u smjeru da kulminira u ulozi premijera. Međutim, mislim da je taj tip politike iscrpljen i vjerujem da će doći svome kraju jer u njemu nema ništa autentično. A ono čemu smo se mi nadali i zbog čega smo upravo prihvatili tu krutu birokratsku figuru je da ta figura dobro kotira u europskim krugovima i da ima izražen utjecaj. To je bila naša nada, ovo je naš proeuropski, možda je to i ključni epitet koji se vezao uz premijera Plenkovića. Sada, kada vidimo što se u praksi dogodilo po pitanju borbe za položaj Hrvata u BiH i po pitanju produženja roka za Fond solidarnosti Europske unije, vidimo da je riječ samo o pozivu. A u praksi njegov utjecaj unutar Europske unije ne postoji. Da, ova situacija sa BiH, možda da pojasnite što ste mislili s tim reći konkretno o njegovoj ulozi i u odnosu na ovo što se događa u Europi. Znači, oni se nisu izborili za promjenu izbornog zakona, nisu se izborili za ravnopravnost Hrvata u BiH, već godinama Bošnjaci gaze hrvatska prava i njihovu ravnopravnost u smislu toga da biraju hrvatske političke predstavnike. I oni su toga itekako dobro svjesni u Hrvatskoj, ali njihova politika prema BiH ostaje samo na razini skupljanja glasova i deklarativna. Znači, od pregovora do pregovora do pregovora. I stalno nekome već godinama moraju još nešto razjasniti. A mi imamo poluge moći u svojim rukama kao članica Europske unije i trebamo djelovati u praksi. Znači, oni se pozivaju na još više diplomaciju umjesto da su sada, kada su bili na dnevnom redu zaključci Europskog vijeća, jednostavno u trenutku kada nisu prihvaćeni oni koji su se odnosili na položaj Hrvata u BiH koje smo mi predlagali, trebali su staviti veto ili nekakvo veće konkretno nezadovoljstvo izraziti i pritisak da se to promijeni. Jer na kraju epilog svega će biti da se u praksi opet za Hrvate u BiH nije promijenilo ništa, a to čini nestabilnim i cijelu BiH, dakle situacija nije nimalo banalna. Da, situacija u BiH naravno nije banalna već 30 godina, ali dojam je da o tome odlučuju ipak širi i veći i jači igrači u svijetu, da je takva situacija trenutno, da oni šalju dole svoje ljude, da imaju pod kontrolom to područje. Kako vi gledate na situaciju u BiH trenutno? Što se tiče položaja Hrvata u BiH, ona je jako loša i upravo zbog toga može u svakom trenutku eskalirati jer je cijela zemlja kao takva nestabilna. Naravno, u njoj institucije nisu nikada u potpunosti niti proradile i narod živi doista loše. U svakom slučaju, ono što nama ne odgovara je da nam je susjedna zemlja i to zemlja za koju smo suodgovorni zbog Daytonskog sporazuma tako nestabilna i da je u situaciji gdje postoji jedan opravdan sukob i nezadovoljstvo između triju konstitutivnih naroda zbog toga što se neće u ovom slučaju naša manjinska prava u BiH gaze, što se može lako, ukoliko dođe do daljnje eskalacije sukoba i podjela u BiH, preliti i na Hrvatsku. Da, se bojite vi, mislim, tog zveckanja oružja stalno i u BiH pa i u Crnoj Gori trenutno s obzirom na politički kaos koji se dole događa? S obzirom na činjenicu da smo imali pandemiju, za koju se nadamo da je pri završetku, da nju prati sada radikalna inflacija koja će dovesti do gladi ukoliko se nešto neočekivano ne dogodi velikog broja građana. Ako gledamo povijesne hodograme, ono što obično uslijedi je nekakav oblik sukoba. Tako da mislim da je situacija realno zabrinjavajuća za cijelu Europu, ako gledamo i ono što se događa u Rusiji i Ukrajini, a s obzirom na nestabilnost našeg susjedstva i za sve nas. Da, doći ćemo i do Rusije i Ukrajine. Zanima me, spomenuli ste pandemiju, referendum za koji se predali potpisali, koji još nisu, s obzirom na cijeli proces, prebrojani do kraja i nije on završen. Što očekujete, da li on za vas ima smisla i da li je bez obzira održao li se ili ne pobjeda za Most? Ne gledam to tako. Kada smo ušli u referendum i pokušaj prikupljanja potpisa u to zimsko vrijeme, išli smo s ciljem koji je bitan. A cilj je bio takav da se ukinu COVID potvrde koje su bile donesene protuzakonito, koje su bile diskriminirajuće, koje nisu imale epidemiološki učinak. I za mene je pobjeda da se one ukinu što prije. A ako će se to dogoditi prije samog referenduma, pa neće na time pisati, ne znam, ime Mosta, tim bolje. Jer će građani ranije imati koristi od te odluke. Ono što je referendum već polučio kao uspjeh, neposredno,
je ono što se dogodilo nakon što smo prikupili potpise, a to je da se nije krenulo s tim takozvani 2G modelom, znači da samo oni koji su cijepljeni ili preboljali da se ukida testiranje imaju pravo pristupa svome poslu i institucijama korištenja COVID potvrda i da se nije išlo s još strožim mjerama. Tako da je taj neposredni učinak postignut, a što će dalje biti, smatram da se referendum treba održati zato što ne znamo kakva nas budućnost u pogledu pandemije očekuje. U krajnjoj liniji on se i mora održati. Mora se nekako završiti cijeli ovaj proces prikupljanja, prebrajanja i odlučivanja Ustavnog suda. Znači, ne može ta priča samo otići po tepih. Međutim, zašto je važno? Važno je zato što ukoliko ćemo u budućnosti imati neku pandemiju, ne smijemo si nikada, ili se ova ne daj Bože nastaviti, ne smijemo si nikada više dozvoliti da poluge moći budu u rukama isključivo vladajuće strukture kada se radi o ograničenju prava i sloboda naših građana. Da, tako da se taj ustav treba promijeniti. Dosta ste se žestoko vi borili most u pandemiji. Da li mislite da ima birača vaših koje ste možda razočarali sa tim stavovima, pogotovo oko cijepljenja, odnosno necijepljenja? Ako se govori o našim stavima oko cijepljenja ili necijepljenja, tu ne vidim ništa sporno. Prije će biti da je riječ o medijskom spinu i potenciranju upravo te teme od HDZ-a zato da bi se bacila nekakva ljaga na nas i da bi se onemogućio referendum, jer ukoliko nismo antivakseri, što je općenito jedan termin koji ja ni za koga ne bi upotrijebila, jer potencira društvene podjele, izrazito je diskriminirajući i ne oslikava stvarnost. Ne postoji antivakser, mislim, postoji možda nekolicina ljudi koji su doista radikalni antivakseri, ali većina ljudi razmišlja, važe, kalkulira i donosi odluke o svome zdravlju na što ima i pravo, jer cijepljenje u Hrvatskoj nije obvezno. Mi nikada nismo govorili protiv cijepljenja. Osobno nisam nikada govorila protiv cijepljenja. Štoviše, govorila sam i o tome da su se stari članovi moje obitelji cijepili javno. Međutim, ono što nismo činili i što smatram da ne treba činiti, a od početka sam principijalno zagovarala taj stav, neovisno o različitim pritiscima, nismo pozivali ljude na cijepljenje. Ja ne mislim da je moja društvena uloga da pozivam ljude na cijepljenje. Ja nisam medicinski djelatnik i najveći problem možda koji se dogodio u ovoj pandemiji je to što je medicina počela se ponašati kao politika, pa smo imali stožer koji je donosio političke, a ne zdravstvene odluke, a politika je počela izigravati medicinske stručnjake, pa su si oni davali za pravo da pozivaju na cijepljenje i na ovo i na ono, premda sami ne znaju ništa o tim procesima. Da. I ja sam ostala pri tom principijalnom stavu, bez obzira na sve etikete koje smo dobivali, a koje su bile realno izrazito neugodne, pogotovo meni koja se trudi nastupati znanstveno i koristiti argumente u raspravama. Da, to je bio nekakav sam normalnosti. Međutim, na prosvjedima i na skupovima diljem Hrvatske bilo je žestokih antivaksera, tamo se pojavio Most, pa to možda na neke ljude utječe da vas doživljavaju kao drugačiju stranku od onog Mosta u koji ste vi ušli kad ste se počeli baviti s politikom. Prosvjedi su bili jako veliki i oni su bili izraz nezadovoljstva građana protiv politike vladajuće strukture i njihovog nošenja s pandemijom. I to je bila izrazito heterogena skupina građana. Međutim, naravno, ono što se dogodilo i što je logično, dogodi se na svakom prosvjedu, tih, ne znam, 20.000 ili 30, ovo je sad, je li bilo 10 ili 50, različite su procjene, recimo na ključnom prosvjedu u Zagrebu. A mjerili smo da koliko je bilo na kraju više. Da, ovisi koji broj uzmete, ali svejedno. Znači, tih 90% građana koji su bili normalni i koji su došli izraziti nezadovoljstvo, nikome nisu interesantni. Interesantna ona mala skupina koja ima radikalne natpise, koja ima radikalnije stavove i koja je i medijski zanimljiva i koja realno više upada u oči. Tako da je nepravedno sve ljude koji su bili tamo karakterizirati takvima zato što su postojali i ljudi koji su izražavali takav svoj stav na koji isto imaju pravo jer je ovo demokracija. Ma da, ali nepravedno reći da je to bio isključivo skup protiv, samo protiv vladajućih i njihovih mjera. Mislim da je bio i poziv ljudi na normalnost, njihova prava poštuju. Da nije sve usmjereno kao protiv ne, vlade. Ne, nije samo negativno. Ljudi su bili opravdano nezadovoljni. Znači, kada bismo mi imali priliku stati i prestati epidemiju, shvaćati toliko osobno na razini toga jesam li se ja cijepila ili se nisam cijepila, pa razgovarati isključivo argumentima, onda vjerujem da bi se i taj prosvjed, a u krajnjoj liniji ono što smo mi zagovarali, pokazalo opravdanima. Dakle, počevši od one jednostavne činjenice, načina na koji su COVID potvrde uvedene u Hrvatskoj, nisu one u cijeloj Europi uvedene na isti način. Dakle, mjere su potpuno različite,
proces kroz koji se prošlo da se one potvrde i uvjeti za te potvrde. U Hrvatskoj vi ste imali paradoksalnu situaciju da vam trebaju za knjižnicu, ne trebaju za shopping centar, da se jako idem javnim prijevozom kao sardina stišćem sa svim obgrljena svim građanima grada Zagreba u vrijeme pandemije bez ikakve potvrde, a onda u svoju velebnu ustanovu Sabor lijepo ulazim s COVID potvrdom gdje imam i onako sav prostor svijeta i distancu da se ne zarazim. I nebrojeno je primjera zašto to nije epidemiološki bilo opravdano i zašto je bila riječ samo o političkoj odluci. A vidimo da ih ni sad ne žele ukinuti i nemamo blage veze, što je još gore od svega, koji su to kriteriji koje treba zadovoljiti da bi one nestale. Znači, opet se vraćamo na to da će biti riječ o procjeni političkog trenutka i političkoj dobroj volji, kao da nam je nešto poklonjeno premijera Plenkovića koji u krajnjoj liniji stoji u pozadini cijele ove pandemijske politike, a ne neke stručne ili znanstvene rasprave. Ako postoje znanstveni argumenti, onda nam recite, kad pritisak na bolnice se smanji do toga i toga, kada bude toliko i toliko manje hospitaliziranih ili umrlih ili zaraženih, koji god parametar, treba ih više uzeti u obzir, mi ćemo ukinuti COVID potvrde. Mi to nikad nećemo čuti. Mislim da su takvi podaci mogući da se na temelju njih vodimo u ovoj pandemiji. Nikad se nismo vodili na temelju njih, zato nismo ni imali ono što se zove semafor sustav, da znamo predvidjeti kako ćemo se ponašati i kada će se uvoditi strože mjere, nego se postupalo isključivo stihijski, panično i mogu čak reći da su se imitirale mjere da bi ispalo da se nešto događa i u Hrvatskoj, a nikad se nije dozvolilo struci da djeluje znanstveno. Pa čak i taj prosvjed naš koji se manifestira u okviru referenduma, ja bih rekla da je bio i za spas znanosti. Jer je struka krajnje ponižena odlukama koje je donosila u vrijeme pandemije zato što je koketirala s politikom. I mislim na Vladin savjet, jel znanstveni? Vladin savjet to je nešto drugo. Savjet je tijelo koje sugerira. Mislim konkretno na stožer. Ako recimo vi čitate preporuke Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, u njima vam eksplicitno piše da struka nije slušana u pitanju kako uvoditi COVID potvrde. To vam piše u preporukama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Još piše nažalost. Samo ljudi ne čitaju pažljivo te preporuke. Znači, postoji ogroman sukob između onoga što se politički odlučivalo i ono što je struka smatrala da je ispravno, a odluke su na kraju bile isključivo političke. Nije to neobično, jer je riječ o pandemiji o kojoj treba sačuvati ekonomiju. Međutim, cijela ona retorika da se nama nešto poklonilo, da smo imali najliberalnije mjere i da naši građani trebaju biti zahvalni, što je tako, uopće ne drži vodu. Mi jednostavno, za razliku od Austrije, nismo imali novaca za kompenzacijske mjere koje bi bile epidemiološki strože. I to je jedini razlog zbog kojeg smo imali liberalne mjere, jer si to jedino ekonomski možemo priuštiti. I ako smo već u toj poziciji, onda treba biti hrabar i biti dosljedan. A ne petljati malo tamo, malo vamo, ne znati ni sami na kojoj bi stolici sjedili i kreirati još veću i društvenu i ekonomsku štetu, a nažalost i zdravstvenu, jer vidimo kolike su brojke umrlih građana u Republici Hrvatskoj. Mislite da MOST ipak profitirao na kraju u ovoj pandemiji, da se tako izrazim s obzirom na popularnost i na sve ono što ste vi zagovarali tokom cijele pandemije i sad sa referendumom kao finalom nekim? Riskirali smo i vidjet ćemo dugoročno hoće nam se to isplatiti. Ja sam uvijek oprezna s takvim riječima poput profita. Politika je jedna dugoročna utrka i ne gledam trenutne ankete ni kada nam idu u prilog ili kada nam idu na štetu kao nešto oko čega se možemo uljuljkati i što će nas odrediti. Treba raditi, treba nastaviti raditi još bolje i gledati dugoročno da se razviju kvalitetne politike. A jesmo li na ovoj situaciji pod navodnicima profitirali? Bitno je dugoročno razviti alternativnu stranku kojoj će građani moći vjerovati, a kratkoročni uspjesi me manje zanimaju. Kada vas pitam u odnosu na vaše očekivanja osobno kad ste ušli u politiku i na ono gdje se danas, kakve su vam ono emocije baš osobne? Teško pitanje. Kada sam ušla u politiku nisam znala što me čeka. I bila je to možda čak i impulzivna odluka. Nisam imala neki dugoročni plan da će se to sad dogoditi. Ali MOST je tada bio ispod praga i činilo mi se važnim pomoći im, ako mogu, da prežive još jedan izborni ciklus. Jer ono što se nama događa na našoj političkoj sceni je da mi iz jednog u drugi izborni ciklus stalno imamo neke nove opcije koje traju jedno ljeto i onda nestanu.
A da bi imali stabilniju političku scenu i da bi se konačno stvorila alternativa duopolu, moramo imati nekoga ko preživljava, bez obzira na sve greške, više izbornih ciklusa. Jer treba vam vrijeme da izgradite infrastrukturu u cijeloj Hrvatskoj. I ušla sam u to, nisam znala što me čeka, šokirao me posao u Saboru, jer ono što sam gledala na televiziji nema veze s onim što taj posao doista jest. Na televiziji je to izgledalo kao nekakvo politikanstvo gdje vi dođete za govornicu, onda se pravite pametni oko čega god hoćete, a u praksi, budući da sam ja ipak znanstveni tip i da sam shvatila svoj posao doslovno, znači kad dođe zakon, onda treba pročitati zakon, me šokiralo koliko teške materije i koja količina te materije nama dolazi na dnevnoj razini. I ono što me donekle naravno razočaralo i što mislim da je i razlog nepovjerenja građana u Sabor kao instituciju, što sam jedna od rijetkih koja je to shvatila kao takav posao. Mi donosimo zakone koji... Želite reći da ne čitaju ovaj materijal? Ma niko ne čita, bolje da vam ne navodim primjere. To je toliko zabrinjavajuće da... Što možemo reći da onda lupetaju bez veze, ili tako priča to? Evo daću vam dva vrlo konkretna primjera nedavno, da ne ispadne da ja to tako u prazno. Znači, jedan je ministar Aladrović koji pročita prijedlog zakona o socijalnoj skrbi u kojem kaže za invalide četvrtog stupnja, znači to su najteža oštećenja, da mogu birati između prava na njegu, novaca koji treba dobiti za njegu i prava na osobnu invalidninu koja je sad značajno povećana, koja je 1750 kuna i puno veća od ovog prava na njegu. Invalidi su se, osobe s invaliditetom su se izrazito pobunile protiv toga zato što bi ispalo da će netko procjenjivati koju će oni količinu novaca dobiti, da to zakon nije uredio, a naravno da trebaju dobiti ovu veću. I ja postavljam pitanje ministru koji se pohvali o tom mogućnošću izbora kakva jest navedena u zakonu, zašto je to tako i da mora to promijeniti jer osobe s invaliditetom nisu zadovoljne. I on meni govori da će oni to promijeniti, da su oni već dogovorili da će to promijeniti. Kažem, gospodine ministre, ja sad vidim da vi niste pročitali ranije ovaj tekst koji očito niste napisali, koji ste sad govorili u Saboru, a jeste li ga bar slušali dok ste ga govorili? Jer ste sekundu prije rekli potpuno suprotno, pohvalili ste se s izmjenom za koju ste mi sada rekli da je zapravo nećete imati da je ukidate. I ok, to je kritika prema ministru. Znam da su ljudi opterećeni, ali sustav socijalne skrbi je izrazito važan i minimum odgovornosti prema zakonima koje predlažem mora imati i ministar kao ključna osoba u tom resoru, a onda i svi ostali. I ok, to prođe. Kritizirali smo vladu. Nakon toga dolazi oporba. I govorimo, evo baš su oba slučaja, nažalost, bila je u pitanju osobe s invaliditetom. I imamo zakon o tržištu rada. Međutim, naslov je zavaravajući, jer se zapravo ne radi o tržištu rada, nego se radi o naknadama za nezaposlene osobe s invaliditetom. Znači, opet su tema osobe s invaliditetom i mijenja se zakon o tržištu rada zbog toga. I cijela oporba razgovara o položaju osoba s invaliditetom na tržištu rada, što je izrazito važna tema jer je riječ o osjetljivoj i ranjivoj skupini. I dolazi na red kolegica Kekin iz platforme Možemo, navodno vrlo socijalno osjetljive platforme, koja ne samo da nije otvorila zakon, nego očito nije niti poslušala prethodnu raspravu, a nije morala govoriti. Vi ne morate govoriti u ime kluba, to je samo vaš izbor ako želite, i održi govor od 10 minuta o tome kako mladi iseljavaju iz Hrvatske i ko je kriv za to, bez riječi o invalidima. Znači, da se razumijemo, oni nisu jedini. Ovo se sad desilo prošli tjedan pa mi je svježe. Mnogi improviziraju, ali postoji razlika između improvizacije i minimuma odgovornosti prema onome što je na dnevnom redu. Ti će zakon i promijeniti nečije živote. Ne mislim ni da ja radim idealno svoj posao i sigurno trebam zapinjati jače. Međutim, standardi su toliko niski, jako često, i cijeli Sabor se ponaša doista neodgovorno prema svom temeljnom poslu. A razlog je jednostavan. Naš temeljni posao nije toliko medijski prijemčljiv kao što je onaj dodatni sadržaj koji proizvodimo kada politiziramo te rasprave. Tako da evo, možda je tu bilo neko moje razočaranje nedostojnošću uloge koju mi obnašamo u društvu kao zakonodavci. A onda opet morate se naučiti plivati u tome i raditi dalje. Jer sve više razmišljamo o tome da nije poanta u kritiziranju drugih, nego pokušaju traženja
njihovih pozitivnih strana da nađemo što više prostora za suradnju. Tako da morat ću na tom dijelu poraditi. Da, da, znači promijenili se ja isto promijeniti. Dakle, svoju taktiku, da, baš sam to htjela pitati. Da, ti napadi očito ne djeluju, nema efekta nekakvog. Vidimo, a i životno, i moramo, gdje ćemo stići time da ja sad dođem i kažem ti ne valjaš zbog ovoga, ti ne valjaš zbog onoga. Kao prvo, ne valjam ja zbog mnogo stvari. A drugo, evo, moram vidjeti one pozitivne strane da bismo našli te neke dodirne točke i da bismo mogli raditi na stvarima oko koje ćemo se složiti, a koje će pomoći tome da se ovo društvo razvije u boljem smjeru. Da, to je u ostalom bio jedan od razloga zbog kojih ste ušli u politiku. Da društvo bude bolje jednog, jednog ušli dana. Ušli smo doista iz tog i nekog ideala. I most kao takav je to govorio. Je, ušli smo stvarno iz tog ideala. Ne bilo nekakve financijske kalkulacije kao što se često voli nametnuti u javnosti. A nameću vam to? Pa uvijek se kaže da su u politici uhljebi, da su svi tu zbog fotelja i privilegija. Evo i danas slušamo sve te rasprave o stanovima i o tome što se dobiva. Ja sam financijski izgubila ulaskom u politiku i to prilično. A i moj suprug. Ali nije to važno. Ne mislim da sam sad ja tu nekakva osoba puna vrlina koja govori o svojoj moralnoj nepotkupljivosti. Na što trošite više? Nisu novci jedino što nas govori. Ne, imali smo veće honorare ranije. Mm. I meni se je promijenio način oporezivanja. Ja sam zaposlena na Oxfordu na jednom projektu zbog toga što sam saborska zastupnica. Tako da ću, bolje da ne govorim koliko izgubiti ovih 5 godina, ali nije, kažem, ne bih rekao da smo... Oko poreza bi mogli da sad još jednu emisiju. Koliko se rado oporezuje, o tome bih mogla svašta reći u Hrvatskoj i zato svi idu naravno u rentijerstvo, jer doista koliko se uzima za rad, to je strašno. Ali hoću reći, nije novac nikome jedini motiv, niti bi trebao biti, niti to ono što nas mora goniti. Rođena ste Zagrepčanka, kako vidite stanje u Zagrebu danas i gospodina Tomaševića na poziciji vladara vašeg grada? Nisam sklona tom tipu politika i mislim da nam dugoročno neće donijeti promjenu koju su građani očekivali. Mislim da su te politike neozbiljne, nerealne, a i obmanjujuće. Zašto? Zato što prvo njih više zanima neki oblik popularnih tema i možda društvene nadogradnje, kada govorimo i o ekologiji i svemu ostalom čemu su građanskom odgoju oni skloni, nego realnost života naših građana. I u tom smislu su oni za mene neozbiljni. Konkretno, vi imate na primjer gradonačelnika Tomaševića koji se šeće po Glasgowu i govori o klimatskim promjenama i o, ne znam, zelenim krovovima. I izrazito cijenim ekologiju, mislim da je doista važna. Znanstveno sam se puno bavila i zelenim politikama, bioetikom. Međutim, morate, kada ste dio vlasti, imati red prioriteta. Znači, vi prvo morate omogućiti da građani vašeg grada prežive, a onda možemo govoriti o svim ovim lijepim stvarima koji će omogućiti da mi budemo zrelo, ekološki osviješteno društvo koje ide u nekom kvalitetnom smjeru. I sad, dok on priča paralelno o takvim stvarima, ovdje se ukidaju mjere za majke odgajateljice. I bez infrastrukture koja to može podnijeti, bez dovoljnog broja mjesta u vrtiću i svega ostalog. Znači, jedna izrazito ranjiva skupina, žene, majke većeg broja djece, de facto završava na ulici jer neće naći posao preko noći, a ne može niti djecu staviti u vrtić da bi našla taj posao. A mi pričamo o zelenim krovovima. Ili sada u ovoj situaciji ide velika inflacija. Izrazito ozbiljan problem. Ne znam kada smo bili u takvoj situaciji. Evo, gledam procjene oko 70% da će rast cijena plina. Čini mi se da je uz najbolju volju da će vlada to amortizirati do nekih 50%. Ali to je dalje nepreživljivo. I već je sada poduzetnicima nepreživljivo, a svi se prave grbavi i govore o 1.4. kao da to nije sad stupilo na snagu. Već se događa građanima grada Zagreba i Republike Hrvatske, pogotovo s gradskom plinarom, koje treba zaštititi. I u takvoj situaciji, gdje vi znate da su ljudi de facto na prosječkom štapu uskoro, vi govorite o novom modelu razvrstavanja otpada koji će realno biti, čak i uz napor razvrstavanja, poskupljenje za veći broj naših građana. Za većinu. Svi s kojima sam razgovarala, koji su izračunavali te modele
čak i one procjene koje su izlaze u medijima, bile su ovo će biti veće. Ako nam je stalo do ekologije, a vjerujem da svi trebamo razvrstavati otpad i dati neki svoj doprinos, ajmo ići sa stimulativnim modelom. Ajmo napraviti model, evo da budem konstruktivna i konkretna, koji će omogućiti ljudima koji razvrstavaju da plaćaju manje nego do sada. Ljudi su financijski ugroženi i ljudima treba pomoć. Hajmo ih nagraditi. Pa ćemo vidjeti možemo li tako pozitivno, edukativno doći do toga da na kraju svi razvrstavaju. A ne penalizirati odmah. Da, penalizirati, govoriti o kaznama, u krajnjoj liniji raditi model koji možda i zbog dugova u kojima čistoća će poskupiti otpad za sve, a pričati o bitnosti ekologije i zelenih politika. Iza toga se ne smije skrivati. Prvo građani trebaju preživjeti, moramo biti realni, a onda možemo ići u ove teme koje su ipak nadogradnja kvalitetnijeg društva. Još dva pitanja kratko, ali moram pitati. Bojite se inflacije koja dolazi, vidim da ste jako zabrinuti zbog situacije. Kako imate koji savjet za hrvatske građane? Svi lamentiramo puno, ali morat će se, znači na razini politike, morat će se konačno ustanoviti red prioriteta. Vlada je izrazito kaska s mjerama. Ne može se, evo sada smo mogli slušati ministra Ćorića, ako se ne rekao da će izaći 1. ožujka s mjerama. Mjere su odavno trebale biti na stolu. Koliko je naša politika slijepa najbolje pokazuje činjenica da kada se u Europskom vijeću raspravljalo o tome kako zaštititi građane još u listopadu od ovog energetskog udara, znate što je rekao naš premijer? Samo jednu rečenicu je rekao. Rekao je da mi plin vidimo tek kao prijelaznu fazu prema obnovljivim izvorima energije. Dakle, on je ponavljao nekakve šminkerske floskule u trenutku kada je trebao stat ispred tog Europskog vijeća i zaštitit naše građane od ovog energetskog sloma. I ono što očekujemo od politike je da se izađe ranije s tim mjerama, jer se poskupljenje koje se dogodilo poduzetnicima, koji su izrazito važan faktor u ovom društvu, koji nam omogućavaju preživljavanje i koji ne postoje odvojeno od građana, jer građani rade za te poduzetnike i koriste njihove usluge, već je stupilo na snagu i posljedice čak i kao potrošači osjećamo svi mi. Pa stalno slušamo o tome koliko su usluge poskupile. Znači, treba izaći s tim mjerama sigurno ranije. Morat ćemo na kraju razgovarati, ajmo biti realni, i o nultoj stopi PDV-a na plin. I očekujem i od vlasti u Zagrebu, a i od vlasti u Hrvatskoj, da sve druge projekte koji su ipak sekundarni, kao što je i građanski odgoj, kao što je ŠIZ, o čemu smo nedavno govorili, koji isto koštaju milijune da bi se uveli, postoje sigurno i neki drugi, da stave u drugi plan i da ta sredstva iskoriste bilo kroz vaučere, bilo kroz različite druge oblike pomoći da naši građani prežive ovu inflaciju. Kad ste ulazili u politiku, na kraju da vas pitam, spominjali ste Europu, odnosno u politiku i situaciju u Europi, kao da se naši građani trebaju pripremiti od mogućeg raspada Europske unije jednog dana. Kako gledate danas na situaciju u Europi i novo stanje na istoku Europe u Ukrajini? Oprostite, još jedna mjera koju smatram ključnom i za koju ću se sigurno zalagati je porezno rasterećenje tako da narastu plaće svim građanima. Jer ove sve mjere su partikularne, na primjer, bilo da se ide prema zamrzavanju cijene određenih proizvoda, bilo smanjenju PDV-a. Inflacija će biti sveobuhvatna i jedini način na koji građani mogu preživjeti inflaciju je da im narastu plaće i plaće i mirovine. Znači, morat ćemo ići kroz neki oblik poreznog rasterećenja. To je zapravo ključna mjera koja bi trebala pomoći građanima da prođu kroz ovu inflaciju. I poduzetnicima i malim poduzetnicima. Svima, dakle građanima Republike Hrvatske. Što se tiče Europe, što se događa s Europom? Svašta. U Europskom vijeću se raspravlja o zdravstvenoj uniji. Nekoj zajedničkoj politici u budućnosti Europske unije, recimo u situaciji pandemije. Vi sad imate situaciju u kojoj Austrija uvodi obvezno cijepljenje, a Danska ukida sve mjere. Gdje mi postojimo kao Europa? A radi se o zajedničkoj bolesti. Europska unija se doista i kada je bila situacija s migrantima i kada je sada bila situacija s pandemijom, znači pa čak i terorizam ranije u mjerama koje su bile prisutne u različitim zemljama Europske unije, potpuno raspala kao unija u kojoj građani dijele iste vrijednosti i imaju neke zajedničke politike. U svakoj ključnoj krizi zemlje su se izdvojile i bavile se vlastitom politikom i odlučivanjem. Ja sam za suverene
države nacije i smatram da je izlazak pojedinca u zajednicu u smislu solidarnosti i poistovjećivanja otprilike negdje do razine države. Znači, mi kada razgovaramo o tome kome želimo da bude bolje, za čija se prava brinemo i tako dalje, manje više možemo suosjećati i želimo da je bolje građanima Republike Hrvatske. Sva očekivanja koja nadilaze i to idu prema nekakvoj trans državi kao što je Europska unija, neće dobro završiti, jer to i nadilazi naše mogućnosti empatije i solidarnosti. Ali vjerujem da možemo imati snažnu Europsku uniju u kojoj nećemo, ne znam, iskorištavati vladavinu prava da bismo smanjivali suverenost i mogućnost odlučivanja pojedinih država. Poljska ima veliki problem trenutno s time. Znači, nije pitanje slažemo li se s tim politikama. Pitanje je mogu li oni u vlasti koja je demokratski izabrana donositi politike kakve žele. A ako osnažimo takav pristup, onda ćemo možda doći i do mogućnosti dogovora o zajedničkim politikama koje nadilaze situaciju u našim zemljama, kao što su politike prema migrantima, prema pandemiji i tako dalje. Ovo što se događa s Ukrajinom... Da, situacija u Ukrajini me zanima, da. I s Rusijom. Nama je samo jedna stvar u interesu, a to je da ne dođe do sukoba i da se situacija smiri. U krajnjoj liniji to se preljeva i na ovo što se događa s plinom, s inflacijom i čije posljedice osjećaju svi građani. Uloga Hrvatske kao malog igrača na velikoj sceni u vanjskoj politici treba biti odmjerena. Mi svakako moramo imati stav, ali nema nikakve potrebe da sa tim stavom divljavamo ili strčavamo. Premijer Ukrajinu shvaća dosta osobno. Govori o tom projektu mirne reintegracije Podunavlja koji je ponudio Ukrajini. Ne vidimo koliko je to uspješno završilo s obzirom na ono što se trenutno događa. Možda misli da je to njegov najveći vanjsko-politički uspjeh dok je bio još u Briselu. Pa imate, to kulminira u onim smiješnim slikama. On se fotografira i stavlja to na Twitter sa telefonom u rukama kao dijete u osnovnoj školi i ispod svog statusa piše: evo me upravo na liniji sa Charles Michelom, razgovaramo o Ukrajini i položaju Hrvata u BiH. Paralelno Charles Michel na svom Twitter profilu, ne biste vjerovali, ali ne objavljuje slike kako telefonira sa Andrejem Plenkovićem. Jedino što je objavljivao dan ranije ticalo se pohvale europskom putu Republike Srbije. Što ponovo podsjeća na našu nedovoljno snažnu i odlučnu vanjsku politiku gdje smo se trebali izboriti za prava nestalih i svi ostalih. Jedino što oko čega mi trebamo paziti kada govorimo o našim vojnicima i tome gdje je njih slati i hoćemo li ih slati je načelan problem koji se javlja kada govorimo o izvješćima NATO misija i ona dolaze u Hrvatski sabor, a to je da nemamo procjenu sigurnosnog rizika uopće kad odlučujemo u koje misije slati naše vojnike. Da, naši vojnici idu u NATO misije, međutim, mi možemo također suodlučivati gdje će oni ići. I prije nego što tako nešto dogovorimo, trebamo imati odluku o tome je li to visoki, niski ili srednji rizik, a mi nismo obavješteni o tome, tako da bez takvih procjena, bespredmetno riskirati živote naših vojnika bilo gdje. Uloga predsjednika Milanovića i njegov stav u odnosu na situaciju u Ukrajini i slanje naših vojnika tamo, odnosno ne slanje? Dobro je kada neko ima stav i dobro je kada neko kaže što mislim. No to ne treba se izjednačavati s time da je dobro kada netko kaže sve što misli. I ja bih tu podvukla jednu crtu razlike. Trako općeniti komentar na da, na, da, i jednu na crtu razlike. Pa i ova izjava oko Ukrajine. Hrvatska je zadnja zemlja koja nekome na načelnoj razini može predbacivati korupciju. Treba biti oprezan zato što nam nije u interesu u nekom sukobu koji je dalek doljevati ulje na vatru. I ponovit ću, nisu samo dva modela u hrvatskoj politici moguća. Jedan dominantno, otvoreno, ekspresivan, bez zadrške kao što je ovaj Zorana Milanovića, a drugi krajnje suzdržan i briselski
birokratski kao što je ovaj Andreja Plenkovića. Postoji za Boga i neki srednji put toga da netko ima stav, ali da je u tom stavu razuman i odmjeren. I mislim da je to put u kojem u politici trebamo ići. Da dođe rat, jel bi Nina pustili da ide u rat? Što bi mu rekli? Bi li on mene pustio da idemo u rat? Možda dobar, je to pravo dobar, pitanje. Dobar odgovor, dobar odgovor. Možda je to pravo pitanje. Ja bi išla u kad rat, Nina, boriti se za svoga muža. O, bravo, bravo, ja. Dobro. Kad dođe Nina, hoćemo ga isto pitati. Marija, hvala vam što ste došli. Zaista cijenimo vaše vrijeme. I evo, imamo za sljedeći put ovaj s čime otvorite emisiju. Hvala i vama i lijep pozdrav svim gledateljima, odnosno budućim čitateljima kada ovo izađe i u tekstu. Ok, hvala i vama. Eto, vidimo se uskoro ponovo u studiju Večernjeg lista.